Izuzetno je bitna utakmica ispred nas. Dakle, utakmica koja može puno toga usmjeriti. Dakle, jednostavno svjesni smo situacije u kojoj se nalazimo i da bi nam jedna pobjeda praktički mogla usmjeriti sezonu, jednu mirniju sezonu da imamo. Nakon onako jednoga, nakon loše predstave što smo imali, mislim da su igrači reagirali na jedan najbolji način na treningu. Dakle, primjetljivo, dakle vidljiv je bio jedno povećanje agresivnosti, želje, volje, i nakon dosta razgovora koje smo imali u slačionici, stvarno očekujem puno bolje izdanje ekipe u nedjelju protiv jedne ekipe koja je dobila samopouzdanje pobjedom protiv Splita. Međutim, oni nas u ovom trenutku stvarno manje interesiraju. Bitno je kako ćemo mi izgledati. Kažem, očekujem stvarno bitno drukčiju Istru. Očekujem dosta agresivniju Istru i Istru koja želi teži pobjedi, jer kažem, ova utakmica može puno toga promijeniti. Sigurno da će uvjeti biti nikakvi. Znači, mislim da će biti čak i kiša za ovih narednih par dana. Međutim, kako nama, tako i njima, tako da očekujem od prve minute jednostavno da pokažemo da igramo na domaćem terenu i da osvojimo ta tri boda koja, ponavljam, bi nam mogla biti ključna. Što se tiče stanja u ekipi, imamo tih ozljeda i problematičkih situacija dosta. Jučer i Roce nije trenirao, tako da još ne znamo hoće on biti uopće spreman za utakmicu, i još od prije Bertoša i Miloš neće nastupiti, tako da i Hadžić operacije, to je standardno, tako da u toku današnjeg i sutrašnjeg dana ću zato imati više informacije. Da je Cibalija samo zadnjom utakmicom se digla u nekom psihološkom smislu i imaju par igrača koji imaju taj kvalitet koji mogu ugroziti gol protivnika. Međutim, jednostavno Cibali u ovom trenutku je nam manje bitna. Mi moramo biti pravi, dakle mi moramo reagirati nakon onakve katastrofalne predstave što smo odigrali u Koprivnici, i mi moramo reagirati. Dakle, već sam to ponavljao, gotovo sve ekipe osim prve četiri u HNL-u dođu do pada forme, do loših predstava. To je bilo i sa Belupom, to je bilo sa Splitom, sa Lokomotivom, sa Interom, sa svima njima. Dakle, samo je bitno koliko brzo se možemo oporaviti. Ja se nadam da će to već biti u sljedećem utakmici.